Projekt gospodarska revitalizacija općine Bednja kroz uređenje komunalne infrastrukture, proširenje trga Svete Marije, općina je kandidirala za sredstva Ministarstva regionalnog razvoja i EU fondova, te im je iz programa održivog razvoja lokalne zajednice odobreno 300.000 kuna. U dijelu uređenja i opremanja amfiteatra veliki je doprinos dala i Varaždinska biskupija koja je donirala zemljište. Napravljeni projekti u roku godine dana uređen Bednjanski trg, koji će se koristiti za sva društvena zbivanja u samom centru općine Bednja. Imali smo jednu ideju da jednog dana kada općina se malo revitalizira i demografski i gospodarski, imamo jedan prostor gdje ćemo moći imati ljetno kino, sva kulturna događanja, koncerte, kuglano, evo penzioneri znaju na ovom prostoru imati ovoga svoja druženja, kuglanu, kuglaju i tako. Stavili smo ove pametne klupe da si mogu turisti kada dođu u centar Bednje napuniti mobitele, laptope, tablete, da mogu malo odmoriti i uživati u ovom prekrasnom kraju. Novo uređen prostor i sa svojim modernim detaljima dobro se uklopio u postojeće okruženje. No to je tek početak planiranih aktivnosti vezanih uz uređenje trga u Bednji, najavljuje načelnik. Tu moramo zahvaliti arhitektima koji su si dali truda, koji su odabrali ono što je najbolje za ovaj baš dio ovdje, da tradiciju, kulturu i nešto moderno povežemo, a da opet ne odudara od tradicionalnog izgleda samog centra Bednje. Tu preko puta se nalazi ovoga i dječji vrtić, ispod dole park koji planiramo u narednom razdoblju urediti. U tijeku je javna nabava za izgradnju nove kinodvorane kao polivalentnog kulturnog centra Bedljanskog govora, tako da bi to zaokružilo jednu priču i da stvarno ovaj dio postane izgledom kao jedan mali prekrasan gradić. U početku su bili mnogi ljudi skeptični jer nisu vjerovali da ćemo moći to sve realizirati. Međutim, zahvaljujući Vladi Republike Hrvatske i sredstvima i nacionalnim i europskima, mi uspijemo prilikom prijavljivanja svih projekata prolaziti na tim projektima i realizirati ih u svim planiranim rokovima. Ideja je, dodaje Poljak, turiste koji dolaze u Trakošćan i ovakvim sadržajima dovesti i u Bednju. Općina Bednja u jednoj turističkoj priči ima veliki potencijal, ne samo zbog Trakošćana, tu je i Ravna Gora i paragliding, tu je i Bednja i crkva gdje su pokopani gotovo svi grofovi Drašković, tu su nekadašnje ostaci od Rimljana, od Kelta, gdje sada krećemo i sa prijavama projekta za iskapanja. Evo, na brdu Želimor našli smo temelje staroga dvorca, gradišća, kao što su to nekad stari ljudi zvali, tako da ćemo već ove godine krenuti sa početnim iskapanjima. Centurion je bilo rimsko groblje, kako ljudi ovdje zovu ovdje, tako da vjerujem da ćemo mnogo arheoloških nalazišta i načina općine Bednja i što će biti jedan početak i novog turističkog potencijala same općine Bednje. Općini Bednja je iz programa podrške brdsko-planinskim područjima za program revitalizacije općine Bednja kroz program uređenja javne infrastrukture, rekonstrukcija i obnova općinske zgrade odobreno 350.000 kuna. I ta će dodatna sredstva omogućiti nastavak radova na urbanom uređenju središnjeg trga u Bednji, kao i objekta općinske zgrade.